Na sjednici Županijske skupštine Osječko-baranjske najviše pozornosti plijenio je prijedlog zaključka o pokretanju projekta Stambeni krediti u funkciji poticanja gospodarstva. Radi se o novoj mjeri kojom se nakon mjera na polju poduzetništva te školske prehrane sada usmjerava prema obitelji. Projekt je namijenjen hrvatskim državljanima s prebivalištem i radnim odnosom na području županije bez obzira na dob za kupnju stana ili kuće na području županije. Provodit će se subvencioniranjem kamatne stope od 1% boda na odobreni kredit poslovnih banaka prvih 10 godina otplate kredita uz minimalni rok otplate od 15 godina. Kredit se odobrava za kupnju stana ili kuće do iskorištenja ukupnog kreditnog potencijala u iznosu od 50 milijuna kuna. Najviši iznos kredita koji će županija subvencionirati je 500 tisuća kuna. Na sjednici skupštine predloženo je da se mjere prošire i na adaptaciju ili gradnju kuća, što su županiji najavili uzeti u obzir. Gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić svečano je uručio ugovore o korištenju sredstava za provedbu programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2019. Vrijednost ovih ugovora je 355 tisuća kuna, a iznos je podijeljen na 19 korisnika koji će uz pomoć ove financijske potpore upotpuniti gradsku kulturnu kreativnu industriju. Inače, grad Osijek godišnje za kulturu izdvaja oko 30 milijuna kuna, a novija investicija vrijedna 7 milijuna kuna bit će dodatno ulaganje u budući kulturni centar u prostoru Eurodoma. Iz Europskog socijalnog fonda odobreno je više od 5,8 milijuna kuna bespovratnih sredstava za projekte koje je VURA, Razvojna agencija Vukovar, u suradnji s gradom Vukovarom i udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, aplicirala na natječaj razvoj i širenje mreže izvan institucionalnih usluga za hrvatske branitelje i stradalnike Domovinskog rata. Svrha projekta je povećanje kvalitete života socijalnim i motivacijskim potporama kroz radno, sportsku i relaks terapiju te pomoć u kući hrvatskim braniteljima koji su u potrebi. U projekt će biti uključeno minimalno 155 branitelja, od kojih će za njih 55 biti pružena pomoć u kući, dok će ostalih 100 dobiti socijalnu i motivacijsku potporu. Dunav je veliki turistički potencijal, a ujedno i okosnica projekta jačanje turističkog razvoja u prekograničnoj regiji Srednjeg Dunava Central Danube Tour, sufinanciranog iz programa Interreg IPA prekogranična suradnja Hrvatska-Srbija 2014-2020. Projekt je stvoren s ciljem jačanja turizma u prekograničnom području kroz stvaranje zajedničke prekogranične destinacije Srednjeg Dunava. Konkretan proizvod koji će izaći iz ovog projekta je turistička ponuda i suvenir koji će obilježiti suradnju dvaju država. Želja nositelja projekta je stvoriti destinaciju prekograničnog karaktera i zajednički nastup na tržištu, a već sada je najavljeno nekoliko zajedničkih nastupa na svjetskim turističkim sajmovima. Osječki skakač s motkom i dvostruki olimpijac Ivan Horvat nastupio je u sastavu reprezentacije Hrvatske na seniorskom prvenstvu Balkana u dvorani održanom u Istanbulu. Najistaknutiji član AK Slavonije Žito osvojio drugo mjesto i srebrnu medalju s preskočenih 530 cm. Visine 500 i 515 cm Horvat je svladao iz prvog pokušaja, 530 iz drugog, ali je ljestvicu na visini 550 tri put rušio. U Istanbulu je pobijedio Lev Skoriš iz Izraela s rezultatom 540 cm. Horvat, nažalost, niti ovog puta nije uspio preskočiti 565 cm, što je kvalifikacijska norma za europsko prvenstvo u dvorani koje će se održati u Glasgowu. Inače, ovo je Horvatova već 11. medalja s balkanskih prvenstava, gdje je do sad osvojio 4 zlata, 2 srebra na otvorenom te 3 zlata i 2 srebra s dvoranskih prvenstava. I sutra se nastavlja vrijeme kakvo bilježimo već nekoliko ranih dana. Bit će pretežno sunčano, u noći i ujutro magla, mjestimice i dugotrajna. Poslije podne vedro, u unutrašnjosti povremeno umjerena naoblaka, vjetar većinom slab, uz jutarnju temperaturu oko ništice, a dnevno do 14 stupnjeva Celzijevih.